Nagrada za tri prvoplasirane ekipe. Treće mjesto osvojila ekipa Sarajevo osiguranja. Drugo mjesto je osvojila ekipa Doktori Čarobnjaci. I prvo mjesto pobjednik turnira ekipa Centar SAS Penin. Nagrade uručuju gospodin Šemsudin Mehmedović, zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine. Gospodin Mirko Trifunović, ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zedo kantona. I gospodin Piter Plebljak, premijer Zeničko-Dobojskog kantona. Dakle, prvo mjesto Centra SAS Termik, drugo mjesto Doktori Čarobnjaci i treće mjesto Sarajevo osiguranje. Treće mjesto ekipa Sarajevo osiguranje. Drugo mjesto Doktori Čarobnjaci. I prvo mjesto pobjednik turnira ekipa Centra SAS Tehnik. Ponovit ću da nagrade uručuju gospodin Šemsudin Mehmedović, zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine, Mirko Trifunović, ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona i gospodin Piklet Plevljak, premijer Zeničko-Dobojskog kantona. Ovom dodjelom nagrada i završen je novogodišnji malonogometni turnir Memorial Mita Tajić 2012. Iskreno se nadam da ste uživali u malonogometnim čarolijama i naravno vidimo se iduće godine. Svako dobro!